U lipnju se u Hrvatskoj po prvi puta pojavila afrička svinjska kuga, izuzetno agresivna i zarazna bolest koja ne šteti čovjeku, ali tekako šteti svinjama i rezultira gotovo 100% smrtnost. O tom velikom još uvijek rastućem problemu raspravljali i koordinacije župana, gradonačelnika i načelnika Vukovarsko-srijemske županije. Tražili smo da se ide točkasto u usmrćivanje svinja i one svinje koje moraju ići na klanje, da područja koja trenutno nisu zahvaćena ne podliježu već u ovom trenutku odredbi da se sve svinje moraju ili usmrtiti ili odvesti na klanje. Smatramo da nema kapaciteta u ovom trenutku. Naravno, zahtijevamo i od svih onih koji su na terenu maksimalan oprez, maksimalno pridržavanje svih mjera koje će smanjiti dalje širenje afričke svinjske kuge. Zatraženo su bar približno pravične naknade za usmrćene ili prisilno zaklane uzgojene svinje. Isto tako zatražili smo više informacija, konkretnih informacija u realnom vremenu, da znamo kada će biti naknada, kolika će biti naknada za usmrćene svinje ili svinje odvezene na klanje. Isto tako da znamo što će ljudi kojima je to osnovna djelatnost, koji od toga žive, jer je poznato da u sljedećih 12 mjeseci se zabrana držanja svinja u takvim objektima. Nismo dobili sve odgovore, dobili smo neke. Na video linku sa sudionicima županijske koordinacije bila je i predstavnica Uprave za veterinarstvo i sigurnost hrane Ministarstva poljoprivrede, gospođa Tatjana Karačić. Iz Ministarstva poljoprivrede gospođa Karačić je rekla da će doći na teren, obići lokacije koje su najugroženije i nadam se da ćemo imati i neke bolje vijesti, iako je teško zaočekivati da će se brzo zaustaviti ova pošta s koja nas je zadesila. Koordinacije je nazočio i glavni državni inspektor gospodin Mikulić, kakvi su njegovi stavovi, da li on došao s nekim novim vijestima, naznakama, najavama? Dakle, gospodin Mikulić je prezentirao ono što oni čine to u dobroj vjeri, angažirali su maksimalne snage izvan županije Vukovarsko-srijemske, pokušavaju kako utvrditi stvarno stanje zaraze, tako i voditi računa i o ovoj prekategorizaciji objekata. Dakle, spomenut ću da oni objekti koji udovoljavaju standardima treće kategorije su izuzeti iz ove obveze usmrćivanja, odnosno klanja. Predložen je i konkretan prijedlog vladi da intervenira kako bi se barem spasilo ono što se spasiti da. U dogovoru sa našim svinjogojcima sa našeg područja, zapravo oni su dovedeni u jako nezgodnu situaciju. Njihovi kapaciteti zbog neotkupa svinjskog mesa u posljednje vrijeme su doista prebukirani i životinje žive u lošim uvjetima i postoji mogućnost da će se situacija pogoršati. Ono što je prijedlog da država iskoristi ova sredstva koja su predviđena za interventni otkup svih zdravih svinja i da se što prije pošalju u klaonice kako bi se stavile u preradu i da se iskoriste takvo meso. Na taj način će se rasteretiti svinjogojci, omogućiti normalni uvjeti rada. Vlada je do sada osigurala 7,5 milijuna eura pomoći proizvođačima zbog eutanazija svinja, ali već je izvjesno kako to neće biti niti približno dovoljno za namiriti štetu.